Evo, dobro jutro svima, hvala vam što ste došli na još jednu tiskovnu konferenciju Zagrebačkog HSLS-a. Danas su nam aktualne dve teme, to je zapravo vodovodna mreža, nedostatak vode u gradu Zagrebu, kao što znate i sami zbog ovih vrućina, i zagrebački vodoprivreda i zagrebačke vode su izrazito prenapregnute i pitanje je kako ćemo završiti ovu sezonu, a druga stvar će se okrenuti, moj kolega će se zapravo osvrnuti na ZGVG i evo na predstojeće događanja u 9. mjesecu, šta nije manje bitno kao i ulogu zagrebačkih OPG-a u gradu Zagrebu. Ono što ću krenuti, kao što znate, zadnjih 40 godina u gradu Zagrebu izgubili smo sva vodocrpilišta koje se nalaze sjeverno od grada Zagreba, koje su davala dnevno 115 miliona litara vode. Dnevno u gradu Zagrebu gubimo 2500 litara vode u sekundi. Skoro za svaku ispumpanu litru vode mi 1 litru vode gubimo, zapravo nije pitanje same vode, neke energije koja se pri tom koristi. Istovremeno u gradu Zagrebu i dalje 7% stanovnika nema pitku vodu iz zagrebačkog vodovoda, što nije samo civilizacijsko pitanje, nego je jedno od egzistencijalnih pitanja 21. stoljeća. Ono, suočeni smo, vidite i sami, sa ovim enormnim vrućinama koje haraju cijelom Evropom, tako i Zagrebom. Mislim da mi u Zagrebu trebamo početi voditi brigu o budućnosti. Kao što vidite, već je jedan dio redukcije je uključen u Istri, čak i u Lici su pojedina mjesta ostala bez pitke vode. Nažalost, ni u gradu Zagrebu situacija nije sjajna. Nije kritična, ali već sutra može postati ozbiljna. Trenutno ispumpavamo iz 5 vodocrpilišta. Razina Save, od kuda se ti vodocrpilište i vodospreme opskrbljivaju, su na rekordno niskoj razini od -300 cm, znači 3 metra ispod razine, i vodocrpilišta nisu zadovoljavajuće popunjena. To se nije primjećivalo tijekom zapravo sad ljetnih mjeseci, jer je veliki dio Zagrepčana bio odsutan iz Zagreba i bio je zapravo manji pritisak na vodovodnu mrežu, ali evo ga, od jučer vidimo masovnu povratku Zagrepčana u svoje domove. S druge strane, hidrometeorološka situacija u gradu Zagrebu nije dobra, dugoročno još se ne očekuju neke obilnije padaline niti u Zagrebu niti u okolici. Mislim da kao odgovorna uprava, gradska uprava grada Zagreba i gradonačelnik Tomašović, koji se vole zapravo pozivati na zelene politike, ali vidimo da su ovo konkretne zelene politike o kojima trebamo uz gospodarenje otpada u gradu Zagrebu voditi najviše problema, jer se lako može desiti da sutra situacija postane ozbiljna. Vodocrpilišta koje smo izgubili sjeverno od grada Zagreba, zapravo zbog propušnosti kanalizacijske mreže i onečišćenja, zapravo smo izgubili tih 115 miliona litara koji smo dnevno dobivali, i mislim da je krajnje vrijeme da se ozbiljno zamislimo, jer zavisimo zapravo od dva najveća vodocrpilišta, da ne ugrozimo i njih. Ovo jedno, Petruševac, kao što sam napomenuo, ozbiljno ugroženo i od Jakuševca i od Savici Šanci, i ovo je minimum onog šta mi tražimo od gradonačelnika. Tu se pokazuju zelene politike, ne pokazuju se na deklarativnim skupovima, farbanju kupica ili zatvaranju nekakvih ulicama, nego na gospodarenju otpadu i brigi o prirodnim resursima, prvenstveno pitkoj vodi.